Oni su važni. Ja sam prvenstveno imao potrebu doći u Split, zahvaliti se i pohvaliti ovu kuću, ove liječnike, a poglavito intenzivno na pedijatriji i po onome, ja od jučer sam otprilike svaki sat vremena čujem se sa profesorom Meštrovićem, on naravno sa svojim kolegama, pa mi je prenosio sve što se događalo. Činilo se u startu da je prognoza infausna, ali uistinu zahvaljujući vrhunskim stručnjacima koje Split ima, evo doktorica mi šapće da iako i dalje stanje ozbiljno, da će ta djeca preživjeti uz malo sreće, da neće ostati deficita neurologskog, ali to je sve prerano za izricati, to je vjerojatno ranije već profesorica sve izrekla. Tako da sam imao potrebu doći zahvaliti i pohvaliti ljudima koji rade ovdje u Splitu, a s druge strane reći, što do sada nismo prema medijima komunicirali, da je to samo potvrda ovoga što ova vlada u tišini radi i osigurava sredstva kako bi se napravila nova sveučilišna bolnica u Splitu. To je potvrda zapravo da je to bolnica takvih ljudskih resursa s jedne strane, a s druge strane takvog izvršenosti posla. Doslovce od Atene do Trsta nema takve bolnice velike i mislim da je se poklopio povijesni trenutak i sklonost ove vlade u razumijevanju da se u Splitu napravi nova sveučilišna bolnica sa investicijom od nekoliko milijardi. Na zadnju godinu dana Ministarstvo zdravstva, Ministarstvo financija i Ministarstvo rada s jedne strane i s druge strane sindikati u zdravstvu pregovaramo. I da su sindikati u zdravstvu bili maksimalno korektni. Znači, početni zahtjevi njihovi su bili povećanje plaća na godišnjoj razini oko 2 milijarde, a uvažavajući i BDP i sve druge dionike u hrvatskom sustavu, došli smo na 400 milijuna na godišnjoj razini. Ja mislim da je to jedan minimalni, neophodni moment kojega ova vlada i ova država treba ispuniti prema liječnicima i sestrama, odnosno svima koji rade u sustavu zdravstva. Ja osobno sam siguran da će to u narednih nekoliko tjedana biti riješeno.